Bjelorusija, regija Mogilev, selo Kanihi. Ne zna se po kojem mjesecu ova crkva dobila ime. Pokazujem gdje je bila razina poda. Ožbukani zid je viši od stropa. Zid od opeke ispod razine poda. Niše izrađene tijekom gradnje za grede. Ovdje su umetnute debele drvene grede kvadratnog presjeka. Tamo je niša za sljedeću gredu. Ovdje su niše u suprotnom zidu. Jasno je gdje je bila etaža koju je projektirao arhitekt. Ispod razine poda u zidu je otkrivena misteriozna struktura. To su niše izrađene u obliku svoda od opeke. Završavaju zidom od opeke. U zidu hrama postoji nekoliko takvih niša. Uz oltar, odnosno ispod oltara. Ovo nisu prozorski otvori, a ne vrata. Sve niše završavaju zidovima od opeke. Iznad jedne od niša u zidu je otvor. Vrlo je nizak za prolaz. Nijedan čovjek neće doći ovamo. Više kao ventilacija. Na vrhu su bile podne grede. Otvori niša nalaze se ispod razine poda. Ovako otvor izgleda izvana. Rupa koja se proteže ispod razine zemlje. Kad se snijeg otopi i kiša, ovdje će teći voda. I teći u ove podzemne niše. Zašto su vjerskom objektu potrebne niše u zidu ispod oltara? Ne izgleda kao prostor za pohranu. Zašto su iznad niša napravljeni prolazni otvori? Je li ovo ventilacija ili rasvjeta? Možda crkva nije sagrađena za molitve i moralno učenje. Više kao tehnološko rješenje. Ovdje su napravili nešto s vodom i zrakom. U ovim nišama ispod oltara